Kriminalni tužilac apelacioni Tatjana Lagundžija Novosadski će ipak dobiti već sada u ponedjeljak 18. septembra žalbu Ustavnom sudu Srbije povodom neodgovaranja na kriminalno rješenje višeg tužioca Sombora Zorana Divjaka, a u vezi sa zlostavljanjem pasa, dakle masovnim zlostavljanjem pasa, a vezano je za prvobitno rješenje tužioca Jelene Milić Somborskog i Vesne Mihaljević-Dražić kao glavnog osnovnog tužioca na isto rješenje, jel? Dakle, Tatjana Lagundžija namjerno ne odgovara meni na to rješenje već oko 3,5 mjeseca, 4. Iako sam više dopisa pisao. Dakle, ona će dobiti već prijavu krivičnu, kako ide sve po zakonu, pisano poštom, dakle, odštampat ću kad sam slao, više puta sam slao dopis, imao je zakonski rok od mjesec dana. Dakle, ide krivična Ustavnom sudu već za 3 dana, da znam.